čestitke na pobjedi. Da te pitam, koja je neka razlika u konkurenciji na ovom natjecanju i na nekom natjecanju na kojem se tipično natječeš? Hvala na čestitkama. Pa, razlika je dosta velika zato što ovdje dosta njih ne trenira. A na turnirima svi treniraju, pa ima dosta drugih igrača. Dobro, a kad igraš protiv njih, je li ti bitnije da budeš fizički odmoran ili psihički odmoran, ili je tu negdje jednako? Mi jednako, bitno je samo da sam stabilan jedno i drugo, da mogu razmišljati i da nisam previše umoran. I sad na kraju ovi neke brze izmjene udaraca, dolaze li ti one automatski ili ipak moraš razmišljati o svakom udaracu? Pa već dolaze automatski, nakon tu ugodi se uvjeraju. Hvala ti puno. Hvala vama. Nije zaraz strašno.